Bogataš i zvijezda. Živio prije mnogo godina bogat i škrt bankar. Gdje god išao, uvijek je želio nešto prigrabiti i zaraditi. Neprestano je smišljao načine kako da prevari druge ljude i iskoristi ih. Pritom nije žalio nikoga. Izrabljivao je sve oko sebe. Bankar je imao sve što poželi. 100 najboljih automobila, 100 ogromnih kuća, vlastite velike igraonice, sportske klubove i stadione, čak i zoološki vrt sa svim životinjama svijeta, avione, helikoptere. Sagradio je čak najveću kuću na svijetu, pravi dvorac, optočen zlatom. Kupao se u ptičjem mlijeku, spavao u krevetu od najfinije svile. Sunčao se na pješčanoj plaži, ali na pijesku od zlatne prašine. Toliko je bogat bio. S vremenom je kupio sve banke na zemlji, sve trgovine, restorane, tvornice i hotele. Nije više bilo toga što nije imao na kugli zemaljskoj. No iako je bio bogat i imao sve što poželi, nije bio zadovoljan svojim životom. Osjećao je da mu nešto nedostaje. Želio je nešto više, ali nije znao što. Tako je jedne noći, šećući vrtom, razmišljao i gledao u nebo. Promatrao je zvijezde, kojih je bilo na tisuće, jer je nebo bilo vedro. Sve su bile sjajne, ali jedna je zvijezda ipak sjajila najjače. Bio je toliko zadivljen njenim sjajem da je počeo razgovarati s njom. Hej, zvijezdo, kako ti je gore? Prekrasno. Uživam u svakom danu. Dođi dolje da mi osvjetljavaš dvorište. Platit ću ti koliko god želiš. Moj sjaj je besplatan i svi mogu uživati u njemu. Besplatan? Kakva glupost. Pa tako nikad ništa nećeš postići. Imam sve što mi treba u životu. A imaš li ti banku? Nemamo mi gore banaka. Imaš li ti gore tvornicu? Nemamo mi gore ni tvornica. A reci, imaš li kuću s bazenom? Nemam druge kuće osim velikog svemira. A bazen je za mene sjaj mojih prijateljica. Pa kako vi uopće živite kad ničega nemate? Imamo mi. Imamo sve što nam treba. Ljubav, sreću, prijateljstvo. Što će vam to kad nemate novca? Ljutito je odvratio bogataš i okrenuo se ne želeći više razgovarati sa zvijezdom. Te noći bogataš nikako nije mogao zaspati. Razgovor sa zvijezdom i njezin sjaj nisu mu izlazili iz glave. Čvrsto je odlučio skinuti zvijezdu s neba i staviti je u svoje veliko dvorište, jer bila je toliko lijepa i jedinstvena. Pozvao je najbolje inženjere i građevinare, dopremio najveće strojeve i doveo 1000 radnika. Nije bilo bitno kolika je cijena i koliko će ljudi morati raditi na tome.
Jedino što je želio bilo je to da zvijezda bude samo njegova. Inženjeri i radnici sastavljali su divovske ljestve, izumili su i napravili ogromnu dizalicu. Svašta su pokušavali iz dana u dan i tako nekoliko godina. A to je i koštalo. Bogataš je trošio sve više i više novca. Bio je to nevjerojatan pothvat. Došlo je do toga da je bankar bio primoran početi prodavati svoju imovinu, hotel po hotel, tvornicu po tvornicu, restoran po restoran, trgovinu po trgovinu. Njegovo bogatstvo je polagano nestajalo. Nakon dugih 10 godina konačno je nekoliko tisuća ljudi uspjelo skinuti zvijezdu s neba. Položili su je u bankarevo dvorište. Čuvši da je zvijezda skinuta i da ga čeka u njegovu dvorištu, bankar je gladio ruke. U tom trenutku bio je daleko od kuće u drugom gradu na važnom sastanku. Bio je toliko uzbuđen i nestrpljiv da je odmah napustio sastanak, sjeo u svoj veliki avion i hitno poletio u svoj grad, želeći što prije doći kući i uživati u sjaju zvijezde. Dojurio je u svoj dvorac i mrmljao u bradu. Sad ću ja s tobom porazgovarati u svom dvorištu dok ćeš mi osvjetljavati čitavo imanje, vrtove, šumu i polja. Izašao je u dvorište, a kad ono, pred njim je stajao divovski crni kamen. Toliko ogroman da je prekrio čitavo dvorište, pa čak i više. Nitko nije mogao razgovarati s tim kamenom. Zvijezda, koja je prekrasno sjala na nebu, na zemlji bila samo ogroman crni ružni kamen, beživotna grdobina. Nestalo je sve ljepote koju je imala na nebu. Zvijezda se ugasila. Izgubila je sjaj od tuge, jer su je odvojili od njezinog doma i njezinih prijateljica. A bankar? On više nije imao novca da opet plati 1000 radnika koji bi taj ogroman kamen smrvili i prenijeli na neko drugo mjesto. I tako je njegovo imanje zauvijek nestalo pod ogromnim kamenom, jer je bio sebičan i ohol, te želio imati više nego što mu je bilo potrebno.